Evanđelje po Ivanu, 16. i 17. poglavlje. Ovo sam vam rekao da ne posrnete u vjeri. Izbacivat će vas iz sinagoga. Štoviše, dolazi vrijeme u kojem će svatko tko vas ubije misliti da time služi Bogu. A tako će postupati, jer ne poznaju ni oca, ni mene. Ovo sam vam rekao, da se kad dođe to vrijeme, sjetite da sam vam govorio o tome. Nisam vam ovo govorio na početku, jer sam bio s vama. Ali sada idem onomu tko me je poslao. Nitko od vas ne pita me kamo ideš. Sad kad sam vam ovo rekao, vaša su se srca ispunila tugom, no govorim vam istinu, bolje je za vas da odem, jer ako ne odem, tješitelj neće doći. Ako pak odem, poslat ću ga k vama. A kad on dođe, dokazat će svijetu da su krivo shvaćali grijeh, pravednost i Božji sud. On će dokazati svijetu da su grešnici, jer ne vjeruju u mene. Potvrdit će im da sam pravedan, jer odlazim ka ocu i više me nećete vidjeti. I dokazat će svijetu istinu o Božjem sudu, jer je zemaljski vladar već osuđen. Još bih vam mnogo toga mogao reći, ali sada ne biste razumjeli. Ali kad dođe on, duh istine, uputit će vas u svu istinu, jer on neće govoriti sam od sebe, nego ono što čuje i objavit će vam ono što dolazi. On će me proslaviti, jer će primiti što je moje i to objaviti vama. Sve što ima moj otac pripada meni. Zato sam rekao da će primiti ono što pripada meni i to objaviti vama. Još malo pa me nećete više vidjeti, a onda još malo pa ćete me ponovo vidjeti. Na to su neki Isusovi učenici rekli jedan drugome, što nam to govori? Još malo pa me nećete više vidjeti, a onda još malo pa ćete me ponovo vidjeti. Što znači jer ja odlazim ka ocu? Potom su govorili, što je to još malo o kojem govori? Ne znamo što želi reći. Isus je znao da ga žele pitati o tome, pa im je rekao, raspravljate li među sobom o mojim riječima još malo, pa me nećete više vidjeti, a onda još malo pa ćete me ponovo vidjeti? Govorim vam istinu. Vi ćete jadikovati i plakati, a svijet će se radovati. Vi ćete biti žalosni, ali će se vaša žalost pretvoriti u radost. Žena je žalosna kad rađa, jer je došlo vrijeme njezine boli. Ali kad se dijete rodi, više se ne sjeća patnje, jer se raduje što je donijela čovjeka na svijet. Tako ste i vi sada žalosni, ali vidjet ću vas opet i vaše će se srce radovati. I nitko vam neće moći oduzeti tu radost. Na taj dan nećete me ništa pitati. Govorim vam istinu. Što god zamolite od oca u moje ime, dat će vam. Do sada niste ništa molili u moje ime. Molite i dobit ćete. Tako će vaša radost biti potpuna. Ovo sam vam govorio u slikama. Dolazi vrijeme kad vam više neću tako govoriti, nego ću vam jasno govoriti o ocu. Toga dana molit ćete oca u moje ime. Ne kažem vam da ću ja moliti oca za vas. Otac vas i sam voli, jer ste vi voljeli mene i vjerovali da sam došao od Boga. Ja sam došao od oca na ovaj svijet. Sada napuštam ovaj svijet i idem k ocu.
Njegovi učenici rekoše, vidiš, sada govoriš jasno i više ne koristiš usporedbe. Sada znamo da ti sve znaš i da znaš pitanja prije nego što ti ih ljudi postave, zato vjerujemo da si došao od Boga. Isus im je odgovorio, sada vjerujete. Čujte, dolazi vrijeme i već je došlo kada ćete se raspršiti svaki na svoju stranu. Svaki od vas otići će svojoj kući, a mene ćete ostaviti sam, ali ja nisam sam, jer je moj otac sa mnom. Ovo sam vam rekao da biste u meni imali mir. U svijetu ćete imati patnju, ali gore glavu. Ja sam pobjedio svijet. 17. poglavlje. Nakon što je to rekao, Isus je podigao pogled prema nebu i rekao, Oče, stigao je čas. Proslavi svoga sina, da bi tvoj sin mogao proslaviti tebe. Dao si mu vlast nad svim ljudima, da bi on mogao dati vječni život svima koje si mu dao. A vječni život je upoznati tebe, jedinoga pravoga Boga i Isusa Krista kojeg si ti poslao. Ja sam tebe proslavio na zemlji. Izvršio sam djelo koje si mi povjerio da učinim. Sada mi ti, Oče, daj onu slavu koju sam imao kod tebe prije postanka svijeta. Ja sam otkrio tvoje ime ljudima koje si mi dao iz svijeta. Bili su tvoji, dao si ih meni i poslušali su tvoje učenje. Sada znaju da sve što si mi dao potječe od tebe. Ja sam im dao učenje koje si mi ti dao i oni su ga prihvatili. Doista su shvatili da ja potječem od tebe i povjerovali da si me ti poslao. Ja molim za njih. Ne molim za svijet, već za one koje si mi ti dao jer pripadaju tebi. Sve što pripada meni pripada i tebi. Sve što pripada tebi pripada i meni. Moja je slava vidljiva u njima. Ja više nisam u svijetu, ali oni jesu. Ja dolazim k tebi, Sveti Oče, a njih zaštiti snagom svoga imena koje si mi dao. Neka i oni budu jedno poput nas. Dok sam bio s njima, čuvao sam ih snagom tvoga imena koje si mi dao i sačuvao sam ih. Nijedan se nije izgubio, osim čovjeka osuđena na propast, da se ispuni pismo. Sada ja dolazim k tebi, ali ovo molim dok sam još na svijetu, da bi oni mogli imati istinsku radost koju ja imam. Ja sam im prenio tvoje učenje. Svijet ih je mrzio, jer oni ne pripadaju svijetu. Baš kao što ni ja ne pripadam svijetu. Ja te ne molim da ih uzmeš sa svijeta, nego da ih sačuvaš od zloga. Oni ne pripadaju svijetu, baš kao što ni ja ne pripadam svijetu. Istinom ih pripremi da ti služe. Tvoje je učenje istina. Kao što si ti mene poslao u svijet, tako sam i ja njih poslao u svijet. Ja se predajem da ti služim radi njih, da bi i oni bili istinski spremni služiti tebi. Ali ja ne molim samo za njih, nego i za one koji će vjerovati u mene po njihovu poučavanju. Tako će svi biti jedno. Baš kao što si ti, Oče, u meni, i ja u tebi. Neka i oni budu u nama, da svijet povjeruje da si me ti poslao. Ja sam im predao slavu koju si mi ti dao, tako da i oni budu jedno kao što smo mi jedno. Ja ću biti u njima, a ti u meni. Tako će i oni postati doista jedno. A svijet će vidjeti da si me ti poslao i da si njih volio kao što si volio mene. Oče, hoću da oni koje si mi dao budu sa mnom, da vide slavu koju si mi dao, jer ti si me volio prije postanka svijeta. Oče pravedni, svijet te ne poznaje, ali ja te poznajem. I oni znaju da si me ti poslao. Ja sam im pokazao kakav si i opet ću im pokazati. Tako će i oni voljeti istom ljubavlju kojom ti voliš mene. A ja ću živjeti u njima.